Ja sam Tena Bosak, socijalna radnica iz Foruma za kvalitetno udomiteljstvo djece. Forum je proveo nekoliko Erasmus Plus projekata, to jest razmjena mladih, na kojima su sudjelovali mladi s iskustvom života u udomiteljskim obiteljima iz raznih zemalja. Posljednji takav projekt, naziva Generation 2020, proveli smo u ljetu 2021. godine u Selcu. Na ovoj razmjeni je sudjelovalo 20 mladih iz Hrvatske i 20 mladih iz Srbije, svi sa iskustvom života u alternativnoj skrbi. Tijekom našeg 10-dnevnog druženja, mladi su imali priliku sudjelovati na raznim radionicama neformalnog obrazovanja, na kojima su istraživali i osnaživali znanja i vještine potrebne za tržište rada, ali i prilikom samostalnog života nakon izlaska iz alternativne skrbi.